Dobro večer. Evo, baš nije uobičajeno da počinjemo prvog govora, a ne glazbeni program, a razlog je taj što ćemo evo večeras posle otvorenja ove zanimljive lijepe izložbe imati priliku čuti nama dragu gošću koja nedostaje prvi puta u našem galerijskom prostoru, a to je umjetnica profesorica Zlata Životić koja nam dolazi iz Križevaca. Pa evo, sad bih se vratila, ja vam dajem ovom prilikom najtoplije pozdravljam, a želim pozdraviti i ovdje nazočne umjetnike koji su doprinijeli da ova izložba bude ovdje predstavljena Križevačkoj publici. Najprije sve nas što će ovdje raditi naći mjesto u nekim privatnim i poslovnim prostorima, a svi s jednim ciljem, humanim, to je da sredstva od aukcije ovih slika budu namijenjena za pomoć djeci slabijeg imovinskog stanja. I to je jedna tradicija koja se nastavlja više godina zaredom, zahvaljujući inicijativi Rotary kluba iz Koprivnice. Isprva je ova akcija bila usmjerena prema gimnaziji Fran Dalović iz Koprivnice, dakle pomoć njihovim učenicima, a kasnije, evo, upravo zahvaljujući susretima rotarijanaca i ravnatelja Koprivničke gimnazije sa ravnateljicom. Evo, dozvolite mi da pozdravim i članove Rotary kluba iz Koprivnice, osobito mi je čast što mogu pozdraviti sadašnjeg predsjednika gospodina Marijana Matočica, isto tako i ovdje nazočno njegovog tajnika, ali koje ovdje će se predstaviti u ulozi ravnatelja gimnazije Fran Galović iz Koprivnice, gospodina Vjekoslava Robotića. Isto tako moram spomenuti i bivšeg predsjednika, odnosno prošlog mandata, prije gospodina Marijana, gospodina Zorana Bakližu, za vrijeme koja je počela prošla godina ova akcija. Naime, uvijek je tako pravilo, oni imaju rezivor u mjesecu srpnju, je tako? Onda krene za ono piše, pa onda onaj sljedeći otvara izložbu, tako je bilo i prošli puta. Pa evo, pozdravljam njega i gospodina Šambarela koji je bio tajnik gospodina Bakliže, koji su isto tako svojim velikim doprinosom i samog sadašnjeg predsjednika doprinijeli da se ova tradicija i dalje nastavi. 27. svibnja, evo, boravili su na ovim prostorima, dakle, prostori Bilogore, vinograda, okoliša, utvrde, stari grad, bilo neko vrijeme, neko su se družili. Pojavili su se neka nova imena, eto, zahvaljujući tim susretima i poznanstvima. Spomenut ću profesoricu Zvijezdanu Jembrih, koja je također iz Akademije likovne umjetnosti. Zatim, tu je i profesor škole primijenjene umjetnosti Jure Kokeza. A svakako želim naglasiti da je veliki doprinos svih ovih godina ovoj radionici, da su dali dva profesora s Akademije likovne umjetnosti. To su profesor Zlatko Kauzlavić-Atač i profesor Darko Bakliža, koji su evo dovodili mlade umjetnike, koji su eto na putu afirmacije i koji su svojim radovima doprinijeli da ta akcija što bolje uspije. Eto, s tom željom ja bih završila svoj govor. Što se tiče same izložbe, jako me veseli da i naši galerijski prostori su ugostili. Vjerujem da će tako i biti i nadalje i da ćemo imati priliku i sljedećih godina sudjelovati u ovoj humanoj akciji. Poslije svih govornika, evo, obratit će nam se i zamjenica gradonačelnika grada Đurđevca, gospođa Marijana Markišić, koju ovom prilikom isto tako najtoplije pozdravljam.
I evo sada bih zamolila predsjednika Rotelika, gospodina Marijana Matočića, da se obrati. Izvolite, Marijana. Hvala lijepo. Poštovane dame i gospodo, drage umjetnice, umjetnici, draga ravnateljice ovog našeg prostora, poštovana zamjenica gradonačelnice i svi naši Đurđevčani i gosti koji su došli. Nadam se evo da ćemo se opet ovoga naći u jednoj akciji. Posvećujemo učenicima gimnazije Fran Galović i gimnazije dr. Ivan Kranjčev u Đurđevcu sa lošijim imovnim statusom da ih oni odaberu u svojem dijelu akcije, da odaberu učenike koje ćemo mi i ove godine stipendirati. Moram reći da smo evo ponovo završili jedan ciklus stipendija, iako svi znamo koliko je teško, pa nas veseli prisustvo svih naših umjetnika koji su se ponovo odazvali, prisustvo vas sviju i svakako pozivam, obzirom da sam predsjednik Rotary kluba Koprivnica, Đurđevčan sam i tako, da naši Đurđevčani ove godine pomognu akciju na Rotary balu i aukciji slika koja će se održati 20. listopada u hotelu Podravu. Prema tome želimo ovdje naglasiti da akcija ide dalje, da ćemo svi skupiti snage da ovu akciju napravimo još boljom nego što je bilo. Zahvaljujem se našemu predsjedniku u prošlom sazivu, gospodinu Papriži, tajniku gospodinu Šandarevu, koji su i vodili ovu likovnu kolonu. Mislim da je druženje bilo krasno, evo napravio oko i u Cijepunom, i mi kao Rotary klub kojemu je isključivo cilj humanitarno promicanje, pomaganje drugima i služenje drugima svoju akciju napraviti. Prema tome, želim se svima zahvaliti. Hvala vam. Hvala Marijane. Evo ja bih se zamolila gospodina Jaroslava Rogotića, ravnatelja gimnazije Fran Galović, da se osvrne na ovu akciju. Hvala. Poštovane dame i gospodo, čast i zadovoljstvo mi je u ime Rotarijanaca Koprivničkog kluba i u ime učenika gimnazije Fran Galović Koprivnica, kao i u ime kolegice i kolega profesora. Sve vas mogu pozdraviti i zaželiti dobrodošlicu da ovu izdaju. Drago mi je da moj prethodnik, odnosno moj predsjednik, je rekao da bi htjeli da Rotarijanci stipendirati 60-70 učenika, ali ne možemo toliko, znači stipendiramo otprilike 10-15 učenika u jednom stipendijskom razlogu. Nadam se da jednog dana vas budemo sve uspjeli inficirati dobrotom, što je cilj Rotarija, pomagati drugima. U ovom slučaju Rotari klub Koprivnica je odabrao najtalentiranije učenike Koprivničke i Đurđevačke gimnazije kojima je znači ta pomoć najviše im treba. Petu godinu za redom se događa ova akcija i ja sam vam svjedok i odgovorno vam tvrdim da ti svi učenici pod paskom svojih mentora, ravnatelja, odnosno ravnateljice Đurđevačke gimnazije postižu izvrsne rezultate i tako ti ovom pomoći. Neki već od njih su i proglašeni najboljim studentima prve i druge godine na nekoj višoj visokoj školi, koleđu ili akademiji gdje već u Hrvatskoj studiraju. To nam daje nekakav podstrek da možemo nastaviti u buduće. Zahvaljujem prvenstveno umjetnicima koji su dali svoj obol, koji su zapravo okosnica ove akcije, oni doniraju ove slike i treća faza je ona na koju vas i ja, kao što vas je predsjednik pozvao, pozivao vas 20.10. dođete u Koprivnički hotel Podravina i na Rotary balu se dobro zabavite i pokažete onaj dio humanosti da skupimo, odnosno da aukciju prodamo ove slike kako bi pomogli učenicima koji na to najviše treba. Još jednom zahvaljujem svima. Hvala lijepa. Evo sada bih da pomoći gospođu Marijanu Markušić, zamjenicu gradonačelnika grada Đurđevca, da otvori izložbu. Hvala lijepa. Dragi prijatelji, dragi Rotarijanci i dragi umjetnici, najsrdačnije vas pozdravljam u ime grada Đurđevca, u ime naše lokalne zajednice, grada Pocoka i
drago mi je, izuzetno mi je drago što se ovako jedna prekrasna akcija već pomalo uzima u tradiciju da se ove kolonije Rotarijanaca održavaju u gradu Đurđevcu i da se ove izložbe održavaju u gradu Đurđevcu. I u skladu s onim opće poznatim geslom internacionalnog brota i pokreta, a to je da je najveća korist za svakog čovjeka služenje drugim ljudima, mislim da ovu akciju trebamo podržavati i ja pozivam sve naše građane svake godine iznova da se pridruže ovoj akciji, da podrže kao što ste vi umjetnici koji ste ovdje tu i koji niste ovdje tu sa svojim dijelima podržali ovo. Ja se nadam da će tako kroz godine i naši građani prepoznati svrhu i cilj, vrijedan cilj ove akcije i da ćemo u tome i narednih godina uspijevati i da ćemo moći, da ćete moći sakupiti što više sredstava i u tako plemenite smo. Evo, još jedan put svima vama hvala i proglašavam ovu izložbu otvorenom. Hvala lijepa. A ja bih sad pozvala našu umjetnicu. Vi se izvolite smjestite. Poslije koncerta pozivamo vas na koktel koji nas časti Rotary Klub Koprivnica. Hvala vam lijepo. Thank you.
Naime, ja moram otkriti jednu našu ideju. Naime, rekla sam na početku da smo se Zlata i ja dogovarali za taj koncert. Imali smo želju da se to održi u Atriju Starog Grada zbog izvrsne akustike. Ali eto, stjecajem okolnosti i ovih skela i tako dalje, ipak smo to prolongirali za neko drugo vrijeme, ali ja nisam željela odustati od tog koncerta, pa sam predložila ipak da to bude evo na jesen. Ja mislim, ima vremena onda, ipak da nam ovaj program lijepi da izostane, a ja vjerujem da će ovoga Zlata se odazvati i nekom drugom prilikom. Nije to daleko, Križevci od Đurđevca. I evo, recimo se tako lijepo sprijateljili, ima lijepo tu kod nas i nama je lijepo družiti se, slušati ove prekrasne glasove, zvukove i mislim da će prihvatiti. Zlata, još jednom hvala, evo, hvala na sreći. Ne znam, jesi još nešto mislila za kraj od svirati ili ovoga? Gracias.